Mađarski premijer Viktor Orban i ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski imali su telefonski razgovor u srijedu uoči dolaska kineskog predsjednika Xi Jinpinga u Budimpeštu u četvrtak. To je potvrdio i Bertalan Havasi, šef Orbanove službe za štampu, agenciji MTI. U razgovoru su, kako se navodi, razmotreni svi važni elementi odnosa Mađarske i Ukrajine. Glavni predmet pregovora bilo je pitanje rata i mira, otkrio je Havasi. Orban je potvrdio da je Mađarska spremna da doprinese svim inicijativama i naporima koji vode ka miru, dodao je zvaničnik. On je također rekao da su se Viktor Orban i Vladimir Zelenski složili da se ove bilateralne konsultacije nastave. Odnosi između Viktora Orbana i Volodomira Zelenskog nisu uvijek bili srdačni, jer se Mađarska protivila isporuci oružja zaraćenoj susjednoj zemlji sa kojom Budimpešta ima neslaganja oko prava tehničkih Mađara u Ukrajini. Budimpešta je često iznosila primjedbe i odugovlačila sa donošenjem odluka Europske unije u vezi sa Ukrajinom, izbjegavajući na primjer da da saglasnost za otvaranje pregovora o pristupanju Europske unije sa Kijevom. Međutim, razgovor Orbana i Zelenskog dolazi uoči posjete kineskog lidera Xi Jinpinga Mađarskoj u četvrtak. Tema Ukrajine pojavit će se na dnevnom redu razgovora Orbana i Xija, s obzirom da Kina želi da bude promoter mira i da je pozvana na summit za mir koji Ukrajina organizuje u junu zajedno sa Švajcarskom, prenose mediji.